je da kako znate ih sve. Kops napada Špralju. Kops probija, težak pas za Žganica. Kops na trici, niko nije ni blizu. Pas nazad za Pulena, 9 metara. Trica Pulena, 2 sekunde prije kraja. Pulen je ipak odlučio. Božić i pobjeda košarkaša Crvite. Čeko Pulen je zabio iz svemira sa 10 metara. Strašan igrač. Ne mogu reći da ga nigdje bilo nije, jer to je igrač koji svakako uvijek nešto donese, ali nije igrao dobro. Njegov šut do sada je bio 1-5 za tricu. Trice su bile 2-4. Međutim, kako je ovo strpao sa 8 metara, kako je Kops odustao, kako se na neki način možda čak i uplašio, jer imao bolju poziciju i situaciju, Pulen zadrhtao nije. Moram reći da je velika nesreća ovo za košarkaše Zadra, iako ćemo svakako čestitati Crviti na novom finalu. Ali Zadar je ovdje, pa reći ćemo tako, zaista zaslužio više. Pulen, trica, Pulen je veliki igrač. Pulen je veliki igrač za finale, Pulen je igrač koji će svakako s Kopsa nositi Crvitine ambicije u finalu i svakako će Crvita nakon svega biti i u prednosti protiv Cibone, jer igra se na velike 4 utakmice. Tko to protiv Crvite može napraviti, nisam siguran. 72-71 u nastavku je Crvita uspjela preokrenuti tih 12 koševa minusa. 46-34, ali daleko značajnije je ovo što su uspjeli napraviti u zadnjem napadu. Poništiti tu veliku energiju koju je Zadar sa svojim navijačima uspio kreirati i svakako im sada zaista nije lako. 20 košova Justina Kopsa, Pulen je zabio 10, ali igrao je objektivno slabo do ovog zadnjeg trenutka kada postaje igrač utakmice. Tako to jest u sportu, iz slabe utakmice u status igrača utakmice. 16 vrijednoga Stipanovića, Banić dobre minute, rekao bi 10 poena. Zadar sjajan u cijeloj polufinalnoj seriji, Dašić ogromnih 20 košova, Žorić izvrstan 15, Luka Božić 13, Bašić dobra polufinalna serija 7. Ostaje domaći momci sada na C.